Dobro jutro. Evo, dobro jutro i dobrodošli na nedjeljno bogoštovlje u Baptističku crkvu Dubrava. Evo, baš mi vas je drago pozdraviti ovog jutra i pozvao bih vas da ustanemo i da s molitvom zajedno uđemo u ovu službu. Dragi Bože, hvala ti na današnjem danu, hvala ti na ovom suncu, hvala ti što se možemo okupiti ovdje u tvom domu gdje možemo proslavljati tvoje ime. Bože, hvala ti na ovom zajedništu koje ovdje imamo i molim te za riječ da nam bude na blagoslov i da možemo to iskoristiti. Amen. Evo, dok stojimo, pozvao bi tim za slavljenje i možemo sa slavljenjem nastaviti ovu službu. Radost je u Gospodu, mir u njegovom duhu, nada je u poznanju njega. Teče izbog sa neba, kao velika rijeka, što puni me tom ljubavlju. Sva slava i hvala njemu.
Izvolite sjesti. U današnje vrijeme većina temelji svoje vrijednosti na nekakvim materijalnim stvarima, nekakvoj možda reputaciji, uspješnosti, mjestu i ulozi na poslu gdje se nalaze ili na faksu i uglavnom nekakvoj možda, kao što sam već rekao, uspješnost. A kada malo bolje pogledamo, kada ćemo biti zadovoljni s tim stvarima i sretni, je samo kad nam te stvari dobro idu. A kad materijalno ili uspjeh nestane, onda naše vrijednosti nestaju jer u tome nema čvrstog temelja. Isus je rekao, naprotiv, svatko tko sluša ove moje riječi, a ne izvršava ih, može se usporediti s ludim čovjekom koji svoju kuću sagradi na pjesku. Udari pljusak, navališe potoci, zapuhaše vjetrovi i nasrnuše na tu kuću i ona se sruši. I velika bijaše njezina ruševina. Naš identitet čvrst onoliko koliko je čvrst temelj na kojem ga gradimo. Gradimo li identitet na čvrstom temelju Isusu Kristu, naš osjećaj ispunjenosti neće više ovisiti o nekakvim promjenjivim varijablama, promjenjivim uvjetima i prolaznim stvarima. Prije nego ovo što smo pročitali, prije nego što je to Isus rekao, rekao je, svatko tko sluša ove moje riječi i izvršava ih, može se usporediti s mudrim čovjekom koji svoju kuću sagradi na litici. Udari pljusak, navališe potoci, zapuhaše vjetrovi i urnoše na kuću, ali ona se ne sruši, jer je sagrađena na litici. Isus je rekao da najprije tražimo kraljevstvo nebesko. Isto je rekao, uđite na uska vrata, jer široka vrata i prostran put vode u propast i mnogo ih je koji idu njime. Kako su uska vrata i tjesan put koji vodi u život, malo ih je koji ga nalaze. Evo, pitanje ovog jutra je koje su naše vrijednosti i gdje naše srce teži. Pozvao bih vas da ustanemo i da se molimo našem gospodinu, da budemo zahvalni što je on naš čvrst temelj, što imamo u njemu tu sigurnost. Gospodin svoju drugu
najviše nas, kada je tođe misli na srca, poniznog. Tražiš da se otvaramo prema tebi. Tražiš da ti kažemo da te volimo. Doista, Gospodine, kada promišljamo i ove pjesme koje smo pjevali, daj da tebe tražimo od sveg srca, da ti budeš prvi u našim životima, da to bude istina naše svakodnevnice, da bi nas mogao blagosloviti. Gospodine, hvala ti što si nam dao jedan druga, hvala ti za tvoju zajednicu, hvala ti što se možemo zajedno proslaviti, hvala ti što se možemo zajedno međusobno ljubiti Kristovom ljubavom, onom ljubavom koju si ti darovao ovaj svijet i pokazao što znači ljubav. Gospodine, hvala ti za tvoj primjer, kako treba živjeti, hvala ti za Sina Tvoga, Spasitelja Isusa Krista, po kojemu je ovdje svjesno danas. I molimo da doista blagosloviš cijelu službu, sve što ćemo učiniti da bude na proslavu Tvog svetog imena, nama na korist i duhovnu izgradnju naših duhovnih bića. Gospodine, hvala ti da možemo moliti za one koje nisu među nama, koji su već na godišnjim odmorima, pogodi ih tamo duhom svetom, sačuvaj i da se sretno mogu vratiti u tvoju zajednicu ovdje. Hvala ti za sve, po Kristu Isusu. Amen. Amen. Evo, dok ovako stojimo, možemo nastaviti sa slavljenjem. Pozvao bih tim da dođu. Pa. Život je i čini novo sve, sve ti gledaju.
Što mislite, što ljudi više cijene? Materijalne vrijednosti ili nematerijalne? Ima li nematerijalnih vrijednosti? Ima. Ste čuli za intelektualno vlasništvo? Ste čuli za kulturnu baštinu? Ali baš se ne trgaju oko tih vrijednosti ljudi. Ljudi se najčešće trgaju oko materijalnih. I znate što je Bog dozvolio? Da čovjek degradira sebe i da se poistovjećuje sa materijalnim vrijednostima. Ne da one služe njemu, nego da on bude sluga materijalnih vrijednosti. I onda postaje rob, uđe u kolotečinu, uđe u taj začarani krug stjecanja, nikada dosta. I onda ono, moje vozilo to sam ja, moja kuća to sam ja, moj bankovni račun to sam ja, toliko ja vrijedim. I znate, u Hrvatskoj posebno, ta vrijednost u sustavu Hrvatskoj ima posebno svoje mjesto. Ljudi iz zapadne Europe, pogotovo Njemci, oni imaju neke svoje istraživanja, pa su istraživali kako se ljudi odnose prema svojim limenim ljubimcima. Što su to limeni ljubimci? Sad su automobili, ali Kinezi uskoro su počeli praviti limene ljubimce, robote pse, robote mačke i slične stvari, pa će to uskoro doći ovaj. I ustanovili su da među rijetkim zemljama u Europi je Hrvatska, gdje ljudima je limeni ljubimac statusni simbol. Jer njih je bilo interesiralo zašto Hrvati vole, a Hercegovci, ne da govorimo, njemačka vozila. Što je to što toliko ih privlači? Ono su ustanovili da njemačko vrijede. Kad imaš, ja sam stanao u Zadru kod gazde, on je bio Hercegovac, volio samo njemačko. I to sam pričao kad mu se pokvario njegov Golf koji je kupio, novi, a ja imam Dačiju. I sad on kaže, susjed, me htjeli, kaže, odvesti do servisa. Rekao, nema problema. Ali znate, nemojte stati do servisa. Stanite barem 100 metara ranije ili malo iza tamo da ne vide baš u čemu dolazim. Rekao, šta se mi sramite, vozite u Dači? Ma ne, ali znate da me ne vide ljudi s čime dolazim. Rekao, dobro, ajde. Ja njega vozim i vidim benzinsko tamo pumpu, jedno 150 metara od servisa. Kaže, molim vas, stanite tu. Rekao, okej, sta. Kao da točite gorivo. Rekao, dobro, ajde, točim gorivo. I čovjek je izišao i onda drugom prilikom kad se njega ženo vozio na ekskurziju, išli su u Istru, isto im auto riknuo, eto, novi Golf, pa je učestalo rikavao, naša moja Dačija 15 godina, pa do dan danas ništa. I sada vozim njih, on kaže, znate šta, nemojte tamo doći, kaže, na okupljalište svih, kaže, malo dalje, kaže, ovako, pomogućio se tamo negdje iza školske zgrade, pa ako recite vi gdje, vi navigate, ja ću voziti. I mi stali tamo da nitko ne vidi čime se na njih dovezao. Jer njemu je malo neugodno da sam vozi u Dačiji. Mislim, to ti je ovo. To je vrijednost u Hrvatskoj, ljudi moji. A Gospod kaže, imam više od toga. Materijalne vrijednosti mi mjerimo prema količini, prema samoj vrijednosti onoga što one jesu i tako dalje. Čime se mjeri vrijednost svega na ovoj zemlji? U materijalnom smislu. Kažu da novac lagano gubi vrijednost. Znači, zlato je plemeniti materijal kojim se mjeri vrijednost svega. I vi znate svi dobro da su neke države imale, kako kažu one, rezerve u zlatu, kako ono kažu popularno, zlatnim polugama. I onda što ih više ima, što bolje, tako dalje. Evo sad sam čitao da Rusija prodaje Švicarskoj 3 nešto tone zlatnih poluga i tako dalje. Kako izmjeriti nešto nematerijalno? Ovo čemu ćemo danas govoriti, vrijednost vaše vjere. Ova vrijednost ti omogućuje ne samo ovo zemaljsko, nego to omogućuje vječno. Pa sada vidi u čemu je vrijednost. Materijalno ostaje ovdje. Čuli ste za Aleksandra Makedonskog. Kad je rekao, kad umrem, ruke van. Neka svi vide. Nisam ništa donio, ništa ne mogu odnijeti. Sve što sam stekao, sve što sam osvojio, ostaje tu. I mi svi to znamo razumom. Ali praksa života poništava to znanje razumom. I onda mjesto da budemo zadovoljni svakovrstnom životnom situacijom, uđemo u kolotečinu muke. I znate što najgore? Duhovni život puno puta podređujemo
Pazite, duhovni život puno puta podređujemo stjecanju materijalnih dobara, jer nam treba. Moram spomenuti Međimurje, neka me i Andreja oprosti. Kad sam gore bio pastor i onda kada u crkvi kod nas je jedan kupio novi auto, u manje od 2 godine svi su promijenili auta. Ja pitam neke od njih, rekao, dobro, čemu si mijenio kad je dobar? Pa čekaj, čovječ, on ima bolje auto, ne mogu imati lošije od njega, moram ja kupiti. O, rekao, dragi ljudi, hajde, rekao, dobro. Ali što to, na što to čovjeka tjera? Da je moraš više raditi, moraš negdje više uštedjeti, moraš ovo da bi imao statusni simbol. Pa znate li vi, mi smo kruna Božjeg stvaranja. Bog je čovjeku, tebi, meni, nama, ljudskom rodu namijenio da upravlja ovim materijalnim svijetom, da koristi resurs ovog materijalnog svijeta, da gospodari ovim materijalnim svijetom, a ne da se poistovjećuje sa njim. A vidiš na što čovjek spao? To je posljedica pada u grijeh. Spali smo na to da moj auto jednako je, ali ja jednako moj auto, ja jednako moja kuća, ja jednako moj bankovni račun. I ono je zato ono kočopere se ljudi, znate. I ono što se događa svima nama, ponekad mi to ne prihvaćamo, ali počinjemo se diviti takvim ljudima. Oni postaju uzori. Uzori društva postaju i mi se počinjemo njima diviti. I onda kopkamo se, čekaj, kako on to stekao, daj da vidim kako ja da steknem i tako dalje. Gore od toga, vidite, jedno vodi, drugo, treće, gore od toga je što onda to počinje biti sigurnost tvojega života. A što Isus rekao u priči u Lukinom evanđelju o onom uspješnom OPG-ovcu koji je imao veliki urod? On je dobro napravio, mudar je bio, napravio je veća skladišta. Međutim, stav srca ga je odveo u propast. Stav prema tome, što je bio stav njegovog srca? Sada imam, sada dušu uživaj. Za mnogih godina, sad će uživat. A Gospod kaže, ej, luđače, pogledajte kako Bog naziva ljude koji stavljaju pouzdanje u materijalna dobra, koji se poistovjećuju sa materijalnim, koji se srozavaju, srozavaš se na onu razinu gdje trebaš gospodariti na time na što se srozava čovjek. On kaže, luđače, tijekom noći uzniču tvoju dušu, kome će ostati ovo, sve ovo što si ti stekao? Ostaće drugima. Znate, u jednom psalmu mislim da piše da bezbožnici stječu, a Bog onda to daje svojim pravednicima da koriste. Iznenađujuće. Vrijednost vaše vjere. Naime, mi svi znamo da vrijednost se procjenjuje prema ambalaži ili prema sadržaju. Što mislite? Ja mislim da danas ambalaža više prodaje nego sadržaj. Jer ambalaža pokušava prikriti, neki kažu što je ambalaža blještavija, što je, kaže, ambalaža privlačnija, to vjerojatno sadržaj je manje od toga. Tako da bi ambalaža bila ono da privuče čovjeka i tako dalje. Naime, što se događa? Događa se da puno puta je izvanjsko postaje procjena vrijednosti, a ne sadržaj. A mi ćemo danas vidjeti što je vrijednost, kako se procjenjuje vrijednost naše vjere. Zašto vjera ima tako, reći ću, uzvišeno mjesto kao vrijednost i kao vrlina i kao dobro Bože? Što mislite, zašto ima? Iz jednog jedinog razloga. Sveto pismo kaže, bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu. U Ivanovom evanđelju 3. poglavlje 18 kaže, onaj tko ne vjeruje, taj je osudio sebe. Nije te Bog osudio, nije te Isus osudio, nego se osudio sebe jer nisi vjerovao njegovom sinu. Oni koji vjeruju trebaju znati da Bog vjeru nagrađuje. Znate na koji način? Tvoju vjeru u njega on opravdava svojim djelovanjem u tvojim životnim okolnostima. Idemo na naš tekst i bavit ćemo se njima. 1. Petrova 1.3-9 kaže sljedeće. 1. Petrova 1.3-9 neka bude hvaljen, pazite kako on počinje, neka bude hvaljen Bog, Otac našega Gospodina Isusa Krista, koji nas po svome velikom milosrđu uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih
ponovno rodi za živu nadu. I sada on definira tu nadu. To je neprolazna, neokaljana, neuvela baština koja vam stoji sačuvana u nebesima. Vama koje snaga Božja, ne vi nego snaga Božja, po vjeri čuva za spasenje što već stoji spremno da se objavi u posljednje vrijeme. Zato ćete vi klicati od radosti i ako s jedan čas, ako to mora biti, budete ožalostili raznim kušnjama, da se vrijednost vaše vjere, dragocijenija od propadljivog zlata. Lako vidite da zlato propada? Ali može zlato propast? Znate kako zlato propada? Što se češće vatrom pročišćava, količinski ga je sve manje. Jer uvijek se na njega nataloži smeća, što ne bi trebalo. Znači, što ga češće vatrom pročišćavaš, količinski ga je sve manje. Da se vrednost vaše vjere, dragocjene od popadljivog zlata, koje se kuša u vatri, pokaže na hvalu, slavu i čast u času kad se objave Isus Krist, koga ljubite i ako ga niste vidjeli, u koga vjerujete i ako ga još ne gledate, klicat ćete od veselja neizrecivom i proslavljenom radosti, jer ćete postići cilj svoje vjere, spasenje duša. Idemo mi na vrijednost naše vjere. Ovdje je vrijednost vjere definirana s dvije vrijednosti. Zato sam rekao, obratite pozornost kako tekst počinje. Kome pripada hvala, kome pripada slava i priznanje? Kako on počinje treća vrsta? Neka bude hvaljen Bog i Otac našeg gospodina Isusa Krista, koji nešto učini. Prvo, vrijednost tvoje vjere se mjeri onime komu vjeruješ. Ne čemu, nego komu. Kad kažem komu, znači usmjerava na osobu. Ovdje je Otac, ovdje je Sin, ovdje je Duh Sveti. Božanske osobe. Znači, kada je vjera usmjerena na osobu koju ne vidiš, on kaže, ne vidiš ga, ljubiš ga, nisi ga vidio, ali vjeruješ mu. Znači, osoba. Prva vrijednost je osoba. Vjeruješ osobi. Ne apstraktnom pojmu, nego osobi. Isus se rekao u Ivanom evanđelju u zaključku nakon rasprave sa Tomom i njegovim željom da ima dokaze, kaže, blago onima koji neće vidjeti, a vjerovat će. Blago onima koji neće imati priliku vidjeti fizičko, ali će vjerovat. Ja sam puno put rekao, kad kaže tamo Hebrejima 11 da je vjera jamstvo, kako mi sve vjerujemo jamstvenom listu kad kupimo neki proizvod, ali tako? Nekako imamo sigurnost, tu je jamstvo, onda kad kupimo neki proizvod, uvijek tražimo gdje je jamstvo, gdje je jamstvo, pa kad oni kažu, to vam je račun, ne, ja hoću jamstvo tamo da piše crno na bijelo, uvjeti jamstva i tako dalje, i onda to je meni neka sigurnost. A Gospod kaže, sadržaj mog jamstva je ovo. To je sadržaj mog jamstva. Povjeruješ li tome? To jamstvo će obistiniti svoj sadržaj o tvome životu. Znači, vrijednost vjere se mjeri. Znači, to ima svoju težinu. Vrijednost dobiva s obzirom na onoga kome ti vjeruješ. Ne čemu, nego kome. Kada kažem čemu, ljudi vjeruju raznim idejama. Ljudi vjeruju raznim političkim platformama. Ljudi vjeruju raznim ekonomskim izjavama ili ne znam napucima. Znači, vjeruju idejama, vjeruju nečemu. Ali kršćanska vjera sa razlikom od svega toga, jer ti vjeruješ nekome, vjeruješ osobi. I znate, kada se mi postavimo tako u svom životu, ja vjerujem osobi Ocu. Ja vjerujem osobi Sinu. Kako sam ja osoba cjelovita, izvanjski materijalno i unutarnje nematerijalno, jedno i drugo čini cjelinu, nedjeljivu cjelinu, cijelu osobu, tako i Otac, tako i Sin, tako i Duh Sveti. U Ivanu 4. poglavlje što kaže? Bog je duh. Znači, nematerijalno. A Isus, kada je uskrsnuo, šta je doživio? Da je bilo proslavljeno tijelo. On kaže, duh kostiju i mesa nema. Ali vi mene opipajte, Toma ga je opipao. 40 dana je bio sa učenicima. I evo je ono što su oni pripremili tamo.
Zašto mora biti onda uskrsnuće? To je mala digresija. Uskrsnuće je zato da se spoji materijalni i nematerijalni dio čovjeka u jednu cjelinu. Jer ti si cijela osoba izvanjski i iznutra. Nema naglašavanja unutarnjeg na uštrb vanjskog. Nema prenaglašavanja vanjskog na uštrb unutarnjeg. Znači, tijelo, duh i duša, to je jedna cjelina, to je cjelovita osoba i takvim ćeš biti pred njim. Uskrsnut će i vjerni i nevjerni. I pobožni i nepobožni ili bezbožni. Jedni na vječnu muku, jedni na vječno uživanje. Znači, vrijednost tvoje vjere počinje na koga je ona usmjerena? Na osobu Oca. A što on kaže? Ja tebe ljubim. Ja tebe ljubim. Moja ljubav je konstantna. Ja tebe ljubim. Moja ljubav je konstantna. Ne mijenja se s obzirom na tvoje stanje i tvoje mijenjanje. Znate, kada bi te isti, zašto to ponavljam? Znate, nekad sam rekao, kad bi mi Gospod dao priliku da svakom od vas ima neku rupu tu, pa onda ljevak, pa da mu ulijem ovo znanje, pa da onda to od tu težinom prodre tu, pa proizvede konačno vjerovanje njemu. Znate li što vjera proizvodi? Znate što ona proizvodi? Ona proizvodi oslobođenje, rasterećenje, odmaranje, uživanje, odsustvo tjeskobe, straha, brige. Dakle, god je sve to prisutno u našim životima, to je dokaz da negdje vjera je malo potisnuta. Da nije se dogodilo da smo stekli potpuno povjerenje u njega. A Jakov nam daje upozorenje, kaže, ako čovjek imalo sumnja, pazite, imalo, kaže, neka ne misli da ćeš to primiti od Boga. A vidjeli smo da kaže, bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu. Onaj koji ne vjeruje, taj je sebe svojim nevjerovanjem odvojio od Boga. Ne on tebe od sebe, nego ti si odvojio sebe od njega nevjerovanjem njemu. Znate, to je takva dragocjena vrijednost koju ti je Bog dao, zato onaj Boži dar nama dat. I vjerom, ne samo da primaš njegova dobra, nego jedino vjerom njemu omogućuješ da djeluje konkretno u tvom životu, u tvojim situacijama. Znači, to je prvo. Druga vrijednost ove vjere je ono što on je učinio i čini u tvom životu. Znači, prva vrijednost je on, usmjeren si na njega, na osobu Oca, na osobu Sina. I sada druga vrijednost je ono što on čini u tvome životu, ono što on učini u tebe. Kaže, Kristovim uskrsnućem, vi ste rođeni ponovno za živu nadu. Ne znam da ljudima kažete što je to živa nada, ljudi, pa nada, ne znam što je to. Evo, kako bi, recimo, kad bi nekom trebali pojasniti nadu, znam da je to lijepo žensko ime, a može biti muško, nadoljub. Imao sam prijatelja, znanca koji se zvao nadoljub. Kako definirati nadu? On kaže ovdje, rekao sam, pogledajte, kaže, to je živa, zašto? Kaže, to je neprolazna, neokaljana, neuvela baština koja vam stoji sačuvana na nebesima. Pazite termin. Neprolazna. Znači, ta nada, sadržaj te nade je trajnost, neprolazna, neokaljana. To je savršenstvo koje čovjek ne može poimati. Ništa je ne može ovo zemaljsko zablatiti, ukaljati, okrniti. To je savršeno. Kaže, ne uvela. Znači, što znači ne uvela? Znači, u njoj je život. U njoj je život. Znači, ta nada produljuje tvoj život dok si na ovoj zemlji. Naime, tješiš se, hraniš se onime što ti je Otac obećao da te čeka kad dođe po tebe ili kad ti dođeš k njemu. Prema Ivanu 14, što mi imamo gore? Ivan 41. Kaže, u kući Oca mojega ima mnogo mjesta. Ima mnogo mjesta. Imaš ti svoje mjesto gore. Isus ti kaže, ti nisi samo moj sljedbenik, ti si moj subaštenik. Ono začin si čeznu na ovoj zemlji da se poistovjetiš sa nečim, poistovjeti se s onim što ti ja dijelim s tobom. Ja svoju baštinu dijelim s tobom. Ja te činim vječno bogatim.
Ne samo u životu, nego u uvjetima vječnog života. To je tvoje bogatstvo. To je ta živa nada koja treba hraniti tvoju dušu, tvoje srce, koja treba ti davati snagu. Zašto snagu, vidjet ćemo kasnije, drugi dio. Zapamtimo, znači te dvije vrijednosti daju sadržaj vrijednosti naše vjere. Osoba kojoj vjeruješ i ono što ta osoba čini u tvome životu. U sadašnjosti, a nastavlja se u vječnosti. Međutim, da bi mi dobili predodžbu, koliko mi stvarno ili doista vjerujemo njemu, koliko doista vjera ima vrijednost u našim životima, on kaže nešto se mora dogoditi. Kaže ovdje, zato ćete klicati od radosti. Ali prije nego li se dogodi klicanje, klicat će samo oni koji nadiđu ovo što slijedi. Kaže, zato ćete klicati od radosti i ako se jedan čas, e sad taj čas koliko će trajati, čas znači konkretno kratko vrijeme, jer na duže staze mi ne bi izdržali. Kaže, ako to mora biti, budete ožalostili raznim kušnjama. Oho, ono što mi ne volimo. Kad čujemo riječ kušnj ili nevolja, to nam baš nije ugodno. I on ovdje sada, pazite, sad on to slikovito objašnjava kako se zlato pročišćava vatrom, da bi sve primjese što nisu zlato otpale, istopile se, da zlato dobije svoj sjaj, da dobije čistoću. Ne znam, se ikad čuli za 100% čisto zlato? Nema ga. Ima visoki postotak, srednji manji postotak, ovisi kako ko, ali 100% čistog zlata nema. A on kaže ovdje, vatrom se ta nečistoća i zlata miče da bi bilo što čišće, da bi bilo što vrijednije. E sad, znači testiranje vrijednosti, sadržaja naše vjere, Bog će dozvoliti kušnjama. Ovo kada je pisao Petar po Silvanu, kada je ovo pisano, ovo je pisano kome? Vjernicima židovskog podrijetla, rasijanima u poganstvu. Vidite šta piše. Galacija, Pont, Kapadocija i tako dalje. Ovdje kaže izabranicima, izabranim Božima. To se isključivo misli na, znači, kršćane židovskog podrijetla. Oni su izabran Boži narod. Njima je to pisano. Oni su razumjeli to o čemu Petar ovdje govori. Što se događalo? U ono vrijeme je bilo proganjanje oni koji su smetali sustavu. Što riječ Božja kaže? Da onima koji hoće pobožno živjeti, što će se s njima događati? Biće proganjani. Pa pogledajte ljudi, ajde malo se zaustavimo. Stavite se u svoju sliku samog Isusa. Isus, potpuni čovjek i potpuni Bog, čini stalno dobro, ali ništa drugo osim dobra. Je li bio omiljen? Je li bio omiljen? Je li bio prihvaćen? Je li dobio zasluženo priznanje, zahvalnost? Ne. Čak i puk koji je najviše uživao njegovo dobra kroz hranjenje, ozdravljenje, oslobađanje, tješnje i tako dalje, kad je došao na konačni trutak, oni su ono grla to raspni ga. Možete misliti onaj koji je govorno zdravio, da sa svjetljeno već prema Isusu raspni ga, Isus ga pogleda. Da, dragi moj, kad je trebalo zdraviti, bio sam ti dobar. A sad radi utjecaja okolnosti trenutne, si se poistovjetio sa svjetljeno vićeš raspni me. Nije se dogodilo Petru nešto slično kad je susreo Isusov pogled, kad je prvo bio junačina u svojim vlastitim očima, pa je htio demonstrirati pred Isusom mačem, sad ću ja tamo s mačem riješiti, Isus kaže daj makni mač. I onda tamo kad mu sluškinja kaže ti si jedan od njegovih glasa, izve, ma ne, vi ste u krivu, pa dođe druga, pa onda treći dođe, ma ne. I onda kad se Isus ga samo pogleda, nije mu rekao ništa, samo ga je pogledao. Što se dogodilo s Petrom? Osuda savjesti. Isus se obistinio s ono što ti rekao. Odrećite se 3 puta prije nego je pjeto zapjeva. Vrijednost onoga što vjeruješ
i onoga kome vjeruješ i kako vjeruješ, on će dozvoliti da bude testirana. Nema jeftinog vjerovanja. Ovo što mi danas živimo, moram nažalost reći, možda se nešto složiti, možda će se pobuntiti u sebi, to je vrlo prihvatljivo i vrlo, neću reći, jeftino vjerovanje. Jer mi danas imamo sve i više nego li nam treba. Nema ozbiljne kušnje, nema ozbiljnih progonstava, nema ozbiljnih izloženosti. I kad malo zaškripi u tim okolnostima, mi već jaučemo, joj, teško nama. Puno puta ljudi nas ignoriraju, ne zbog toga što smo djeca Božja, nego možda zbog našeg karaktera, možda zbog našeg jezika, možda zbog našeg ponašanja, jer nismo pokazali primjerenost u svemu tome. I onda ljudi te izbjegavaju, ti kažeš, imao sam takvu zadru, joj, zbog Krista, kad otvori usta čovječe, dragi, ne možeš se ugasiti i svo zlo izlazi riječima da je to nevjerojatno. Ali ja sam zbog Krista proganjana. Vidjeli smo što je vrijednost vjere. To je onaj kome vjeruješ i to je ono što on čini u tvome životu. To je sadržaj vrijednosti. Međutim, koliko je to u tebi stvarno? Koliko je to tvoje osobno iskustvo? Koliko je to praksa tvog života? Bog će dati da bude testirano. Kaže, kušnje. Kušnje, nevolje. Znate, najteže će biti kada Bog počinje onako malo, ja ću reći onako, Boži humor. Ti kažeš da me vjeruješ. Okej, okay. Ajde, sad ću ti oduzeti posao. Sad ću ti oduzeti tvoje redovite prihode. Sad ću ti oduzeti krov nad glavom. Sad ću ti oduzeti da više nećeš moći kupovati markiranu odjeću i obuću. Brendirano, kako se kaže, tako. Da vidim, kako ćeš ti reagirati u takvim situacijama? Koliko ćeš ti vjerovati meni? U takvim okolnostima. Kad uzmem sve ono čime se ti poistovjećuješ, kada sebe srozavaš na materijalno, čemu ti trebaš biti gospodar, da vidim koliko ti meni stvarno vjeruješ. Gore od toga, činiš dobro, a događa ti se zlo. A Bože, zašto? Pa čekaj, ako ja činim dobro, nekako logično da naslijedim blagoslov. Gospod kaže, ne, moja logika je drugačija. Ja hoću vidjeti, je li ti stvarno vjeruješ meni bez zadrške, potpuno? Je li ti vjeruješ meni, a ne okolnostima? Je li ti vjeruješ meni, a ne mojim darovima? Jesi li ti stekao povjerenje u mene? Ne ono što ja tebi dajem. Je li te zahvaljuješ meni zbog mene ili zahvaljuješ zbog mojih darova? Jer su korisni tebe i za tebe. Ne znam da li razumijemo te stvari. Što znači vjerovati njemu? Ili vjerovati mu zbog onoga što mi dobivamo od njega? On kaže, sad će sve to lagano uzeti. Znate, ja kažem u Starom Zavjetu, najviša razina vjere je iskazana u izjavi ona tri mladića. Što su oni rekli? Što su oni rekli na Bohodonozoru? Znaj, care, ako nas naš Bog i neće izbaviti, unatoč tome mi se nećemo pokloniti kipu. On može, ali ako neće, mi se nećemo pokloniti tome kipu. E to je vjera koja pred Bogom opstaje. Bože, sve da uzmeš, taman da vidim da jednostavno nestajem, ja i dalje vjerujem tebi. Lako je vjerovati dok imaš, lako je vjerovati dok dobivaš. A kad Gospod kaže, sad ću ja malo zaustaviti, pogledajte kako on testirao svoj narod u Izraelu. Svoj izraelski narod u pustinji. Pa mislite da Bog nije znao da oni ne mogu izdržati dan, dva bez vode. On je to znao. Ali on je htio njima pokazati kakvi oni doista jesu. I on ono čim ono dođe, ono žeđ, misliš, umireš od... A Gospod kaže, čekaj, ja sam tebe izveo. Život ko živiš, to sam ti ja dao. Pa ja valjda znam bolje od tebe koliko ti možeš izdržati. Gospode, oprosti, ali ja znam, ja osjetim. Ti znaš, ali ja osjetim. On kaže, ne, još malo. I kako su reagirali Izraelci u pustinji?
Je li igdje zapisano da su i jednom zahvalili Bogu zato što su dobili? Nijednom. Čak kaže da im se ono savršeno jelo mana. Ponavljam, savršene za nomadske uvjete, pustinske nomadske uvjete, kaže, ogadila nam se. Ogadila nam se. Vidite, Gospod je njih testirao. Zato rekao Mojsiju, to je narod tvrde šije. Narod spor na vjerovanje. Zato dok ovako sjedimo, dok znamo da nas čeka doma ručak, dok znamo da ćemo poslije poda odmoriti ili kod nekoga otići ili nekog k nama doći kako god, dok znamo da imamo zaliha za određeno vrijeme, Bože, vjerujem te, hvala ti za svoje dobro, uživamo sve o tome. Hoćeš li moći poput Pavla reći, Gospode, hvala ti što si me naučio biti zadovoljan svakovrsnom životnom situacijom. Hoćeš reći od svojeg srca, hvala ti Bože, a kruliti stomak jer nemaš ručak. Hoćeš reći, hvala ti Bože, a nisi jeo danas, nećeš sutra, prek sutra, 3-4 dana, joj Bože, ne mogu izdržati. Hoćeš reći Bogu, Bože, hvala ti za takve trenutke. Ja vjerujem tebi. Ako tjedan dana nema šta jest, ja vjerujem da moj život ovisi o tebi. I ti ćeš naći načina da produliš moj život, pa ako treba i bez hrane. Čak ti je lakše. Štediš organizam od probave i sve ostalo. Ljudi, to su ozbiljne stvari. Lagano je sad reći ovako, diću ruka, ja kažem halelujca ti Bogu, haleluja, slava ti Gospode, vjerujem ti, ispovijedam i tako dalje, skačem đavolu nogama, petama, glavu, zabijamo pod. I onda dođe ono u ponedjeljak, dobije se otkaz. Gospode! Zašto? Ha? Oči, čekaj. Juče si se dizao u nebesa prema meni, halelujcao si tamo do iznemoglosti, skakutao se, vrištao, izgovarao moje, deklarirao si, gdje ti je to stanje danas? Gdje ti je to stanje sada? Hej, ja to ime hoću pokazati kakav ti jesi. Ja ti hoću pokazati koliko ti stvarno vjeruješ. To će testiranje vrijednosti naše vjere. Možemo nastaviti, to je tema za sebe. Međutim, kasnije, nakon toga nastavlja, oni koji prođu testiranje. Kaže da se vrijednost vaše vjere dragocjena od popradljivog zlata koje se kuš vatre pokaže, znači ko je prošao, onda će se to pokazati na hvalu, slavu i čast u času kad se objavi Isus Krist. Onda će on reći ovako pred svima. Pazite, nebrojeno mnoštvo u otkrivenju. Termin more je termin koji objašnjava nebrojeno mnoštvo, nepregledno mnoštvo pred kojim će Isus prozvati tvoje ime, reče Filipe, bio si mi vjeran u svim životnim okolnostima. I kad sam te dao, i kad sam te uskratio, i kad sam te izložio testiranju, opstao si, bio si mi vjeran i to će svi čuti. I to će svi vidjeti. Onda ona izjava, bio si mi vjeran, uđe u moju radost za vječnost. A mi se tu natežemo ko će biti viđeniji, ko će biti, ne znam, aktivniji i tako dalje. A pogledaj što će ti Gospod omogućiti. Da će svi, nebrojeno mnoštvo, čuti tvoje ime i njegovu potvrdu ti kaže, vjeran si mi bio, vjerna si mi bila, uđi, uživaj za svu vječnost. To će samo se dogoditi onima koji prođu test. I onda kaže to na kraju, kaže na konačni cilj je spasenje duše. Spasenje duše. Duša znači život. Duša znači život. Znači doživio se spasenje svoga života. Nastavlja se vječnim. Ne završava smrću. Nastavlja vječnim. I sad ću reći ovako na kraju. Ja bih volio da malo iziđemo iz ustaljenog klišeja molitve. Pa da se možda molimo kažem, Gospode, daj ti mene malo testiraj. Daj ti dozvoli, daj ti meni malo testiraj da ja osobno vidim koliko ja stvarno vjerujem tebi.
Daj, dozvoli neke kušnje u mome životu. Dozvoli neko preispitivanje da doista ja dobijem sliku o sebi koliko ja stvarno tebe vjerujem. Jel se osuđujete tako moliti? Neki kažu, pazi što moliš da ti se ne dogodi. Jel se osuđujete tako moliti? Bože! Bože zdravlja! Bože posla! Bože hrane! Bože novaca! Bože materijalne dobara! Tamo kaže, dragi moj, stalno moliš za ono što ostaje ovdje. A ne čujem tvoje glaze, se moliš za ono što je trajno. Dragi moji, hajde, smognimo snage, zamolimo Gospoda, neka nas uzme u svoj žrvanj. Što rekao Isus Petru? Kaže, evo, zauzet ću se za vas, jer đavo hoće malo da vas, što kaže ono, rešeta, prosijava, malo da vas protrese. Pa onda ono što vrijedi ostaje, ono što ne vrijedi to propadne. Kaže, on malo hoće da vas malo testira. Kada je bila priča sa Jobom, što je rekao Bog Jobu, đavolu? Kaže, možeš se baviti njegovim tijelom, ali život da mu nisi dotakao. Gospodar života sam ja, to ti ne dozvoljavam. I onda đavo se poigrao, kaže, znam ja da će čovjek za svoju kožu dati sve. I to je istina. Čovjek će za svoju kožu dati sve. Osobito ako je na nešto navikao, pa mu se to počne lagano topiti ili iščezavati. I onda Job je doživio ne samo tragediju obiteljsku, ne samo gospodarsku, ne samo srozavanje na društvenoj ljestvici, nego k tome kao vrhunac doživio i fizičko oboljenje. Kaže da jednostavno je strugao tamo, neki kažu crijepom, neki kažu kamenom, gnojne rane koje su bile po njegovoj koži. Do te mjere da njegova žena rekla, daj prokuni Boga pa umri čoveče. Koji je smisao nastaviti? Nadat se njima, vjera u takvom stanju. Zar ne vidiš da ideš iz gorega u gore? Kako se ono kaže? Iz gorega u gore pa u najgore. E, bravo! Evo, neka Gospod to napravi u našim životima. Ajde malo, probajte izazvog Gospoda. Gospode, daj neka se dogodi u ovom životu da vidim koliko stvarno ja tebe vjerujem, koliko stvarno je u meni pouzdanje u tebe, koliko me ti stvarno značiš, Bože, u mome životu. I Gospod će to učiniti. Kaže, vi ćete se, što kaže, dok je testiranje, kaže, vi ćete se malo žalostiti. Znate zašto? Jer ćeš to osjetiti na svome tijelu, na onome na čega se najosjetljiviji. Osjetit ćeš na tijelu, na tome gdje smo. Mi nismo toliko osjetljivi na stanje naše duše, koliko smo osjetljivi na stanje našeg tijela. To je problem. A trebalo bi biti obrnuto. Trebalo bi biti osjetljiviji na stanje naše duše, nego na stanje našeg tijela. Ali čim tijelo, joj umora, zašto ne osjeća se dobro, neću ići danas u crkvu. Ne osjeća se dobro, neću doći. Ali sutra ujutro na posao moraš ići. Čak i da si bolestan, čak i da kašljucaš, čak i da imaš temperaturu, na posao moraš ići jer ćeš dobiti otkaz. A u crkvu, Gospode, imaj ti razumijevanja za mene. Gospod kaže, pa kad imaš takvu vjeru, kad dođe vrijeme testiranja, pa će se onda sam suočiti koliko si stvarno vjerovao meni, koliko si imao povjerenje u mene. I završavam, moli Gospoda da ti blagoslovi testiranjem tvoje vjere. Amen. Gospodine, znamo da si dobrota, bogat si milosrđem, i čekaš do krajnje tvoj božanski granica u tvojoj strpljivosti i tvome radu sa nama. Daješ nam, Bože, brojne i brojne prilike u našim životima. Ne bi li se konačno cijelim svojim srcima i bićima okrenuli ka tebi? Ne bi li cijelim svojim srcem povjerovali tebi, Bože? Pa molim te, daj neka se to dogodi u životu svakog od nas osobno. Bože, daj da se dogodi jedno takvo stanje potpunoga vjerovanja tebi, da na okolnosti više i ne trzamo, da pače smijemo im se u lice.
Daj Bože da se dogodi tako stanje u svakom od nas i da smjelo, smjelo dočekujemo vrijeme testiranja i dajemo ti slavu jer znamo kome vjerujemo i znamo što ti činiš u nama i kakvima nas činiš, Gospodine. U ime te tvoje molim, daj neka se to događa u svakom od nas. Da doista, Bože, znamo sada, jamačno i sigurno, onaj trenutak kada dođe, da ćemo čuti tvoj glas i da ćemo čuti onu izjavu, vjeran si mi bio, uđi u moju radost za svu vječnost. Bože, molim te da svako od nas ima već sada tu sigurnost. Molim te neka duh tvoj presvjedoči sve jednog od nas, da smo doista spremni i u ovom trenutku susresti sa tobom i jamačno znate da idemo u tvoje kraljevstvo. O, neka si slavljen, štovan, obožavan i veličan jer dostojan si Bože naš u tvoje ime. Amen.